Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju namijenjenu potrošačima. Današnja tema je električna energija. I zato pozdravljamo naše goste, direktora Karlovačke Elektre Branka Mohorića, predsjednika Karlovačke udruge za zaštitu potrošača Korana Srećka Curmana, članicu povjerenstva za reklamacije u Karlovačkoj podružnici Elektre Mariju Cindrić te rukovoditeljicu odjela za opskrbu u Elektri Karlovac Irenu Kozjan. Dobrodošli. Hvala. Za početak, gospodine Curman, objasnite kako radi povjerenstvo za reklamacije. Tko se nalazi u njemu, koliko tvrtki na području grada Karlovca ih ima? Pa povjerenstvo za zaštitu potrošača je utemeljeno na osnovu Zakona o zaštiti potrošača. Sve tvrtke u gradu Karlovcu koje pružaju javne usluge imaju u svom sastavu povjerenstvo za zaštitu potrošača i konkretno povjerenstvo koje se nalazi u Karlovačkoj Elektri sastoji se od 5 članova, s time da su dva člana, jedan član je iz Korane, jedan član je iz regionalne udruge za zaštitu potrošača i 3 člana su djelatnici Elektre Karlovac. S time da je predsjednik član Elektre Karlovac i u biti u tim povjerenstvima, ako dođe do nadglasavanja, praktički predsjednik bi trebao imati, mislim, presudnu ulogu u nadglasavanju. Jel? Svaka, znači, firma koja pruža javne usluge, dužna imati to povjerenstvo, negdje posluju bolje, negdje posluju loše, no moram naglasiti da mi možemo pohvaliti povjerenstvo koje posluje u Elektri Karlovac, koje je jedno vrlo agilno, da pače i samu firmu Elektru Karlovac. To povjerenstvo se sastaje uvijek po zaprimljenim predmetima i vrlo promptno rješava prispjele slučajeve. Gospođo Cindrić, vi ste u povjerenstvu Karlovačke Elektre kao predstavnica regionalne organizacije zaštite potrošača. Kakvo je vaše iskustvo? S kakvim se sve zahtjevima ljudi obraćaju u ovom savjetodavnom tijelu? Pa imate različite probleme. Najviše uglavnom što se ljudi žale na visinu akontacija po polugodišnjem obračunu, da im se naplaćuje više nego što troše. Sad, da li su u pravu, nekada jesu, nekada nisu, povjerenstvo razmatra sve, sve se podrobno razmotri, a onda ako je potrošač u pravu, naravno da se to onda korigira cijena i tako. Moram reći da u većini slučajeva u tom nisu potrošači u pravu, jer su aplikacije dosta zahtjevne i ne može potrošač sam izračunati nekakvu cijenu. I onda se desi da se recimo žale, ali velim, eto, desi se da su nekada u pravu, nekada nisu. Većinom se žale na to. Ima naravno i drugih slučajeva, ali evo, to je najčešće. Najčešće. Gospođo Kozjan, Karlovačka Elektra ima najbolju praksu upravo vezano uz reklamacije potrošača. A kakva su vaša iskustva kao predstavnice jedne tvrtke? Pa evo je ovo što je gospođa već rekla, najviše što se tiče kućanstva koji su ipak najbrojniji, znači što se tiče Elektre Karlovac ima ih oko 91% od ukupnog broja mjernih mjesta. Najviše se, znači, tih prigovora upravo dolazi zbog te akontacije koja se, znači, korigira sa očitanjem. To je nekakva uobičajena poslovna praksa, znači računa se po sezoni. Možda je tu nekako nerazumijevanje, znači gledaju kupci uvijek nekakav zadnji obračun, ali to je sezona za sezonu, znači trebalo bi gledati onaj prethodni obračun, praktički ljeto, ljeto, zima, zima, i onda se te neke nesuglasice ili korekcije potrebne po tome, znači, i naprave. Upravo u nekakvom podizanju to kvalitete odnosa prema kupcima, aktivno se od 2010. pa negdje, znači, od jeseni do travnja 2011. radi na tome da se što više nekakvih ulaznih kanala omogući kupcima, pa je tako uveden i besplatni potrošački broj gdje se može provjeriti, znači nije potrebno dolaziti, potrebno čitati brojilo, pa tražiti nekakav informativni obračun da se vidi da li, znači, postoji razlog za korekciju ili ne. Isto tako uveli smo i komunikaciju putem e-maila potrosac.k@hep.hr gdje mjesečno zaprijamo oko 150 upita, znači, kupaca, razno raznih i informacija, znači zahtjeva za prijepis, i imamo nekakav porast na godišnjoj razini 15%. Znači, definitivno sve više ljudi prihvaća taj kanal komunikacije.
Plus to imamo i na webu nekakvu našu aplikaciju, moj račun, gdje kupci mogu sami dostaviti očitanje, provjeriti, znači sve napraviti sami da vide da li je po očitanju treba napraviti nekakvu korekciju i onda se mogu javiti. Za sada taj obračun je samo informativni, ali u budućnosti vjerojatno će moći znači, sami napraviti nekakav obračun. Što se tiče znači, tih šaltera za informacije i reklamacije, postoje znači, u svakoj našoj poslovnici. Kupci se javljaju dosta sa tim nekakvim novim, modernim načinom komunikacije i smanjen pritisak na šaltere. Jednostavno nema potrebe da ljudi dolaze. Oko nekakvih poziva, oko 1000 znači, poziva mjesečno primamo na besplatni telefon. Koji je taj besplatni telefon koji gledate? 800, 300, 417. Znači svi ovi podaci su u zaglavlju svakog računa, tako da se mogu uvijek provjeriti i pregledati. I što se toga tiče, naravno i faks i svi ostali oni kanali putem pošte i dalje su dostupni. Tako da gledamo da prema kupcima izađemo što više da pokrijemo znači, praktički neku dostupnost kroz te internet kanale od 0 do 24. A koja su najčešća pitanja koja recimo postavljaju ili putem interneta ili telefonski? Pa što se tiče kućanstva, većinom je to prijava kvara ili izračun rata, zahtjevi za obračun otplatu. I u tom smislu što se tiče poduzetništva, više su informacije, pošto je poduzetništvo više izloženo vezano uz otvaranje tržišta električne energije. Možda je to isto ovom prilikom zgodno reći da i kućanstvo, znači za njih vrijedi da mogu izabrati opskrbljivača. Znači od srpnja 2008. tržište je otvoreno za sve kupce. Za sada poduzetništvo je, ajmo reći, u nekakvoj obavezi bilo po zakonu o energiji i zakonu o tržištu električne energije, pa sad recimo imamo trenutno što se tiče naših 8000 mjernih mjesta na području Elektre Karlovac 55% kupaca ima izabranog opskrbljivača. Znači unutar HEP grupe praktički spada 50%, znači naša tvrtka čiji HEP opskrba, a 5% na ostale opskrbljivače. Ima ih 5 aktivnih, znači van HEP opskrbe. Znači sve skupa oko 10 na nivou Hrvatske. Pa velim, na stranicama HERA su dostupni evo, za informaciju. Znači poduzetništvo više znači, s te strane komunicira prema nama, traži dodatna obrazloženja i tako. Gospodine Mohorić, provedena je jedna interna anketa u ovoga Elektri Karlovac. Koji je bio cilj ankete i što je na kraju, što je istraživanje pokazalo? Pa da, ovo je tehnički aspekti našeg rada su mjerljivi i dostupni nama samim. Lako imamo uvid, recimo europske norme dozvoljavaju 10 do 50 prekida po korisniku godišnje. Za 2012. Elektra Karlovac imala je 4 prekida po jednom korisniku i u tom dijelu mi sami sebe važimo, mjerimo i poduzimamo akcije u održavanju i kvalitete mreže i kvalitete napona. Odnos prema kupcima je nešto novije, što moramo više se potruditi, baš zbog toga jer smo izloženi jer izlazimo na tržište, imat ćemo konkurenciju i to je nešto gdje se nismo mogli sami izmjeriti i odvagnuti, pa smo tražili vanjsko mišljenje i evo dobili smo, nismo tu anketu još dobro niti proučili, ali znamo da smo solidni, nikakvu zamjerku prema nama nema, 75% korisnika, što nam daje jednu ocjenu vrlo dobar, a baš u aspektu kako se mi odnosimo prema korisnicima onda kad oni trebaju dodatnu informaciju i to, tu je 67% ljudi na kraju zadovoljno sa našom komunikacijom, što nam daje isto jednu dobru ocjenu, 3,6. To su ocjene u okvirima ovih pedagoško-prosvjetnih mjerila, znači gornja ocjena bila bi 5. Kako racionalno trošiti električnu energiju? Možete reći i vi, gospodine Mohorić, i možete vi, ako imate nekakvih ideja za same potrošače, što im savjetovati? Pa, mi se kao društvo u cijelosti moramo educirati u odnosu prema i električnoj energiji, ali prema svim ostalim oblicima korištenja energije, a isto tako kao pojedinci, odnosno kao obitelji, morat ćemo više cijeniti energiju. Na jedan način mi smo malo razmaženi, osobno ja ne obraćam previše pažnje, često ostavljam upaljeno svjetlo trajno ili neke kućanske aparate i onda kad ne trebaju, morat ćemo se naučiti redu i koristiti onda samo kada nam nešto treba. Osim toga, za više tarifna korištenja, zaista preporučam, i mada to nekad, evo moja žena
programira veš mašinu da počne u 4 sata, često me to i probudi, ali to je jedan oblik štednje, jer tada električne energije imamo svoje, tada štedimo i za sebe, ali i za društvo u cijelosti, na takav način kad koristimo, onda kad ju imamo. A recimo slučajevi korištenja obnovljivih izvora energije, koliko tu recimo mogu? Tu se sada razvijamo, mi smo počeli dosta aktivno i prošle godine su kvote koje su dane na iznenađenje naše bile iskorištene, tražene su prema solarnoj energiji i morat ćemo sve vidove obnovljivih energija, ima više oblika i vjetar, a i mala hidrologija su također obnovljivi izvori, morat ćemo to koristiti, Evropa to od nas traži, oni imaju standarde i mi ćemo do 2018. morali bi, ne znam da li ćemo uspjeti, doći do 20% ukupne energije da bude iz obnovljivih izvora. A ulazak u Europsku uniju, hoće li biti nekakvih promjena vezano baš za same potrošače nekih na kojima treba europske stakliti? Norme pregledali, usvojili ih i ustrojili se već prema njima. Vjerojatno će doći do pojačanog ovog tržišnog natjecanja, što će nas prisiliti. Ali evo, mi smo već krenuli u tom smjeru, zato istražujemo ovaj odnos sa korisnicima da bi bili što bolje pripremljeni za tu novu situaciju. Evo, gospodine Curman, tko se vama sve javlja u udrugu? Čuli smo, ima svakakvih poteškoća i gospođa Cinrić je rekla, znači, da su to uglavnom pojedinačni slučajevi koji ne mogu se izvući i podvući zajednički nazivnik i reći, eto, svi potrošači se baš žale na to, ali koji biste vi primjer, recimo, izdvojili nedavno ili koji vam je ostao tako? Pa gledajte, konkretno udrugu nam se javlja relativno malen broj potrošača koji imaju problema sa Elektrom Karlovac. I zadnji slučaj koji bi mogli izdvojiti je slučaj jedne gospođe koja se javila, ali obično kad su ljudi krivi za nešto, oni vam kažu samo pola istine. Znači, ne govore o mislinu do kraja i u kontaktu tada sa djelatnicama Elektre mi smo doznali u biti cijelu istinu. I ispalo je da je Elektra bila u pravu. Znači, nije gospođa kao potrošač bila u pravu, nego je bila Elektra u pravu i slijedom toga mi smo uputili, ona je pisala svoje neke presvjeke, ali definitivno Elektra je bila u pravu zato kaj oni nisu podmirili svoja dugovanja koja su bila više nego očita prema firmi. A koliko se recimo njih žali zbog nekakvih skupoće ili tako nešto? Najviše je broj pritužbi koji su u Karlovcu odnosi se na rad toplane. Uh-huh. Znači, toplana ona zauzima neprikosnoveno prvo mjesto na pritužbi potrošača Karlovca. Da. Nažalost, ali eto. Nažalost, ali to je naša realnost. Da. Što savjetovati potrošačima? Vi ste baš radite direktno, znači nalazite se na toj sponi između tvrtke i potrošača. Gospođo Cinrić, što savjetovati potrošačima sa te strane? Pa, zapravo da se jako dobro informiraju, da malo više se informiraju o svom slučaju konkretnom prije nego što recimo upute reklamaciju Elektri. Da se malo informiraju, da vide otprilike da li bi oni mogli biti u pravu, jer imate slučajeva recimo kad ljudi traže vještačenje brojila, smatraju pod svaku cijenu da ne mogu potrošiti toliko električne energije. E onda se ispostavi da ipak brojilo nije ništa krivo, da brojilo radi kako treba. Kad se to utvrdi, onda oni moraju platiti sami vještačenje brojila, a s tim onda nisu zadovoljni, dakako, to je dosta veliki iznos. Onda su nezadovoljni. Pa zato da se malo bolje informiraju, da malo više porade na tome prije nego što nešto zatraže, što bi im išlo na štetu. Ali bez obzira, znači, što je ovo današnja tema, električna energija, članica ste ROSP-a, koja je adresa ROSP-a, radno vrijeme na koji se mogu obratiti? ROSP se sada funkcionira isto kao i Korana, skupa s Koranom, tako da evo sve što se treba obratiti mogu se u Koran i ujedno u ROSP-u. Dobro, znači u prostorijama gradske četvrti. Tako je, tu smo Grabrik. U prostorijama gradske četvrti i tamo imamo uredno vrijeme za sada, 2 dana u tjednu, tako da mogu doći sa svim pitanjima, nastojat ćemo sve odgovoriti što možemo. Treba istaknuti da je to na volonterskoj bazi, točno, iako postoji... To je, znači, Kneza Branimira 15 adresa. Radno vrijeme je utorkom i četvrtkom, ako neko nije sprečeno, 9 do 11 sati.
I što ste rekli, naglašavam da je to na volonterskoj osnovi. I ovim putem bih htio baš uputiti poziv ljudima koji su možda zainteresirani u našem gradu da se bave malo tim volonterskim radom, da se priključe našoj udruzi kako bi građanima, tj. Potrošačima, dali probali dati što kvalitetniju uslugu. Inače, profesionalni poziv, Ministarstvo gospodarstva je jedan besplatni infotelefon koji radi dva puta tjedno, utorkom i četvrtkom od 10 do 12 sati. To je znači broj telefona 0800 400 408 ili najbliže savjetovalište, što je isto profesionalno, znači ono se financira iz državnog proračuna, to je savjetovalište u Zagrebu koje radi svaki dan radnim danom od 8 do 16 sati na telefon znači 01 6106 9888. Hvala vam, nadam se da će gledatelji upiti koju ovu informaciju i odazvati se na vaš poziv. A evo, čisto da nekako pokušamo zaključiti koja su točno onda prava, a koja obaveze kupaca električne energije. Evo, što se tiče tih prava i obaveza, znači definirane su zakonskim i podzakonskim propisima, znači to je nešto što je propisano, naravno ne možemo očekivati da ljudi to sve čitaju, da im je dostupno, pa nekakav izvadak iz propisa, ono što je najvažnije za kupca, stoji u ugovorima o korištenju javne usluge. Oko 90% kupaca za mjerna mjesta ima sklopljene te ugovore, to je onakav mali podsjetnik, znači unutra je navedeno što je sve pravo, što je obaveza, između ostalog i uputa za reklamaciju, znači da je u pisanom obliku u roku 15 dana i navedeni su ti neki znači, osnovni podaci za kupca koji mu daje nekakvu, ajmo reći, i sigurnost. Znači sve to što tamo piše, navedene su i naše obaveze. Ono što u cijeloj toj priči je možda i važno, gledajući Elektru Karlovac, mi izdajemo godišnje oko 225.000 računa. Znači, to je jedan veliki broj i gledajući nekakve postotke reklamacije, to je gotovo i zanemarivo. A 60% kupaca uredno znači, podmiruje svoje obaveze. Ovim putem želimo zahvaliti na povjerenju. Znači, da se i njima pridaje nekakva pažnja. S obzirom da na njih nije apsolutno nikakva mjera naplate provedena. Znači, to su ljudi koji niti ne dobivaju opomenu, niti ništa znači. A na nekakvoj mjesečnoj razini oko 7 do 8 tisuća opomena ide mjesečno za naše područje, s time da je možda nekakvih 500-tinjak problematično, ali znači gledajući opet nekakve kriterije, u odnosu na 90 tisuća mjernih mjesta, to je stvarno mali broj. Zanemariv. Da. Da, recimo to tako. Dobro, hvala vam svima na gostovanju i za kraj vam donosimo opasne proizvode na europskom tržištu, odnosno na RAPEX tržištu. Doviđenja i uživajte uz program Televizije 4 Rijeke. S bugarskog tržišta povučene su ljestve iz Turske zato što neke njezine geometrijske dimenzije odstupaju od standarda. Korisnik stoga može pasti s ljestvi. Proizvod nije u skladu s europskim standardom N131. Na ciparskom tržištu više nema u ponudi kupaćih kostima za djecu, talijanske robne marke Dolce & Gabbana. Proizvod predstavlja opasnost od ozljeda zbog prisutnosti traka sa slobodnim krajevima koji se vežu na leđima. Proizvod nije u skladu s europskim standardom N14682.